Jedna vrijedna, važna i poticajna pobjeda, čestitka igračima, jedna prava nogometna atmosfera. I za tri dana nas čeka kup utakmica i trebamo gledati prema naprijed i mislim da smo danas potpuno zasluženo pobjedili. Meni svaka pobjeda sa Rijekom izuzetno draga. Možda je to više poticajno sada za ljude u klubu, oko predsjednika, za navijače, a prije svega za igrače. Sa svih strana smo se skupili i još se skupljamo. Mislim da smo stvorili jednu vrlo, vrlo poticajnu i onako perspektivnu sredinu i mene je drago da su danas i psihološko bili izuzetno dobro naštelani, da razmišljaju o igri, da razmišljaju o nogometu, da se im je to vratilo, ali da bi sada rekao i da bi morao se odlučiti za neku pobjedu, ne mogu, jer to je, ja sam rekao, ja guštam još danas svaki dan treninga, ja guštam svaku pobjedu, pa makar na grobniku ili ovdje, ali normalno u hrvatskom nogometu uzeti i pobijediti na taj način prvaka koji dominira, ekipa koja igra u Champions League, ja mislim da je to dobar i lijep rezultat. Prije svega sa neko poticajan, ako si pametan, ako si budala, onda može to biti problema sada. Pa ja mislim da smo mi izigrali te golove, da ti golovi nisu nešto slučajno i da su ti golovi, kako sam rekao, plot igre, da smo se dobro pripremili, da smo znali kako reagirati u nekom momentu, možda u zadnjih 15 minuta se malo zaigrali, ali rekao sam, to je ekipa koja se tek formira, tu je puno mladosti unutra, tu je još puno, treba ono killer instinkta da takve stvari profesionalno odradiš, ali veselje igrača je veliko i onda kad vidiš još to publiku, kad vidiš te ljude oko kluba i u klubu, evo im pobjeda, jedna velika pobjeda, a nikako ne pobjeda za bit bahat, za bit glup i za bit sportaš koji zaboravlja da se sutra sve to skupa zaboravlja i da te sutra čeka novo iskušenje, novo dokazivanje.